Čovjek vraća od dede bajka, dođe kod muslimana u kući da pita gdje bi ja sjedao. Kaže, Mohamede, molim te, nemoj tu sjedati, pređi vamo sjedi. Ne, ne, kažem, meni je ovdje najljepše. Ja ovdje kako sam sjel. To što sam ja tamo prema vratima okrenut, ili prema ogledalu, pa ja vidim sve što se dešava, jel tako, oko mene i tako dalje, ja imam pod kontrolom cijeli objekat, to nije bitno. Bitno je da se ja ovdje osjećam šta? Komodno da je meni. Potama. Kad uđeš od dede baje da pitaš, znači gdje ćeš sjesti. Osim Allahu dragi, dolaze ljudi, znači zna se, to je nekakva naša, tako, prostorija gdje se sastajemo, gdje god čovjek da sjedi, nije problem. Međutim, čovjek mora paziti na edebe, jel tako, i na svoje ponašanje, tamo, znači, gdje je gost.